Doveo nas danas ovdje na trgu Leipciga, gdje je priređen advent u povodu nadolazećeg Božića. Iskoristit ću priliku da vjernicima katoličke vjeroispovijesti čestitam nastupujući Božić, da ga u miru, zdravlju, veselju provedu u krugu svojih porodica, prijatelja, onako kako su to najbolje zamislili. Također ću iskoristiti priliku i da svim građanima općine Travnik čestitam 2017. nastupujući 2017. godinu, također da im bude uspješna, zdrava, da budu radosni, da riješe mnoge probleme koje imaju i evo da napravimo još mnogo stvari dobri za našu lokalnu zajednicu i da svi zajedno pravimo bolju opštinu Travnik i bolju Bosnu i Hercegovinu.